Jel se čujemo? Čujemo se. Dobro večer svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Vas koji ste ovdje i sve vas koji pratite prijenos ili gledate snimku ovog predavanja. Evo, nažalost, danas pastor nije s nama. On se navukao neku bolest pa se liječi. Evo, mi ga pozdravljamo. Želimo mu brzo poravak. Pastoru Dariju. Ne znam da li sad gleda ili odmara. Ali u svakom slučaju želimo mu brzo poravak. To što ću ja pogledavati prema ovom cvijeću, to je samo zato, ja volim cvijeća, ali ovaj put ću pogledavati malo češće prema cvijeću, zato što mi je iza laptop sa ovom prezentacijom, sa ovim slajdovima. Večerašnje predavanje, tko je Sin Božji? Tajna rađanja i trojstvo. Dakle, postoji ta dilema i to pitanje da li se, kada govorimo o sinu, o rađanju sina, da li se radi o doslovnom rađanju, o doslovnom odnosu otac-sin, ili se radi o nekakvoj čistoj metafori ili nekakvoj pukoj podjeli uloga. Dakle, o tom ćemo nešto govoriti također večeras. Međutim, dug od prošlog predavanja. Prije nego što krenemo, dakle, sa dugom od prošlog predavanja, ja ću vas pozvati da pognemo svoje glave na molitvu. Svemogući Bože, mi te molimo kao jedno srce, jedna duša, da nas duh istine po tvom obećanju vodi u svu istinu. Ja te trebam beskonačno, ali i svi mi trebamo tvoju milost, tvoje vodstvo, tvog duha i tvoju prisutnost. I s nama ovdje i s onima koji ovo gledaju i slušaju. Hvala ti za obećanje da ćeš ponizne, iskrene, poučljivo voditi u svu istinu. A istina to si ti osobno, što ćeš nas približiti k sebi, ući još više u odaje svoje ljubavi i svog srca. Hvala ti za tvoju prisutnost, tvoju milost i tvoje vodstvo u ime lava iz Judina plemena, u ime Isusa iz Nazareta. Amen. Dug od prošlog predavanja. Dobro večer i vama. Dobrodošli. Evo, strpit ćemo se da uđete. Koliko vidim, evo, došlo nam je i pojačanje iz Rijeke i raznih krajeva. Pitanje, dakle, koje je vezano uz prošlo predavanje, glasi: je li adventističko vjerovanje u biblijsko trojstvo rezultat katoličkih, jezuitskih nastojanja da povedu SDA crkvu u pogrešnom smjeru? Dakle, to je pitanje na koje nismo dali malo sadržajniji odgovor zadnji put. Pa evo, prve podatke, odnosno što se ovog tiče, pročitat ćemo iz katekizma katoličke crkve, to je jedan sažeto izdanje, kompendij takozvani, iza kojeg, dakle, to je vatikanski, službeni vatikanski dokument, Splitski verbum je to izdao 2006. To je jedan skraćena verzija, i Hrvatska biskupska konferencija, dakle, stoji također iza toga. Na kraju tog katoličkog katekizma imate potpis Benedikta XVI. Dakle, to je jedan svjež, relativno svjež dokument. Koji, dakle, ovo možete kupiti ko želi imati ovako izdanje katoličkog katekizma, može kupiti u Splitskom verbum. U tom katekizmu vi imate poznato nicejsko-carigradsko vjerovanje apostolsko, takozvani kredo. Oni koji su bili od vas katolici znate da se to vjerovanje apostolsko izgovaraju svi vjernici svakog dana na misi. Izgovara se poznati kredo, nicejsko-carigradsko vjerovanje. Ovako glasi, prvi dio: vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga,
i jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenog Sina Božjeg, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem po kome je sve stvoreno. Ovo kako je formulirano, dakle ovo mogu antitrinitarci potpisati da oni vjeruju to. Ovo nije vjerovanje crkve Adventista sedmog dana. A oni nas optužuju da smo mi da smo mi zapravo pod utjecajem katoličke crkve. Ovo crkva Adventista sedmog dana ne smatra da je, dakle, mi ne vjerujemo da je to biblijski. Međutim, upravo oni koji nas optužuju da smo pod utjecajem katoličke teologije, upravo oni mogu potpisati ovo. Svaki dan se, dakle, izgovara na katoličkoj misiji ovo vjerovanje. Vidite što je žutim slovima, rođenog od Oca prije svih vjekova, rođena, nestvorena, to je ono što je rekao, što je jednom trenutku rekao i Urija Smith, rekao je, ne, nije on stvoren, on je rođen, negdje tamo u prošlosti, davno je. Isus Krist, dakle, ovo je isto iz katoličkog katekizma, Isus Krist nam objavljuje da je Bog Otac, ne samo kao stvoritelj svijeta i čovjeka, nego poglavito jer vječno rađa Sina, svoju riječ. Gdje u Bibliji postoji ikakva aluzija? Kao prvo, oni nisu dosljedni, već u samom katoličkom katekizmu nisu dosljedni sami sebi. Na jednom mjestu govore da je Isus rođen od Oca, i to je svršen glagol, a onda na drugom mjestu u tom istom katekizmu govore da je to rađanje vječno. Tog nema nigdje u Bibliji. To je čista špekulacija, to je čista mašta. Dakle, to nije na temeljima Božje riječi. Ovo je, dakle, također frižak dokument. Ovo je napisano 1949. I ovo imate također u materijalima brata Slavoljuba Vuličevića. Jedan citat. Bog Otac vječno poznaje samog sebe i nastavlja poznavati sebe i na taj način aktom intelekta nastavlja izvoditi, rađati Sina. Otkud to njima, tog u Bibliji nema. Mi, dakle, u ovo ne vjerujemo. Mi vjerujemo da ovo nije biblijski. Ili, dakle, ovdje su prepoznali ti elementi mitologije. Pogotovo, recimo, u ovom citatu. Bog Otac i Bog Sin nastavljaju voljeti jedan drugog i uživajući jedan u drugome, nastavljaju izvoditi Duha Svetog. Dakle, mi ovo Crkva Adventista sedmog dana ne vjeruje. I mi na ovo gledamo kao nešto što nije biblijski, što je špekulacija, što je ljudska mašta stvorila. Jer ključna stvar, zašto je to zapravo jedna ogromna razlika? Zato što vam je pitanje objave. Da li je nešto što naučavamo, da li je to rezultat onog što je duh istine, duh sveti otkrio o sebi, o Bogu, na osnovu pisma i u okvirima objave i Božje riječi, ili je to došlo kao iz ljudskog uma, iz ljudske mašte. To pitanje objave je ključno pitanje bilo kroz stoljeća kršćanstva. I to pitanje objave je ključno pitanje danas. Na tome crkva stoji ili pada. I bit će do zadnjeg dana. Pitanje objave. I zato je ovo ogromna razlika od onog što mi. Jer su ovdje elementi, uneseni elementi mitologije, znači ljudska mašta i špekulacija, ponavljam. Zapazite, katolici vjeruju da Sin proizlazi iz Oca. Ovo isto vjeruju antitrinitarci, ovo isto adventisti odbacuju s obzirom da se radi o nebiblijskom učenju. No idemo da dana, to je dakle bio dug od prošlog predavanja. Sad idemo da današnje predavanje. Tko je Sin Boži? Tajna rađanja i trojstvo. Je li Isus bez početka i u potpunosti Bog? Je li bilo kad ga nije bilo? Jer to je rekao Arije. Bilo je vrijeme kad ga nije bilo. On ima svoj početak. Je li bilo kad ga nije bilo? Je li od vječnosti podređen Bogu Ocu? To su neka pitanja kojima ćemo se baviti. Adventisti sedmog dana vjeruju. Bog vječni Sin bio je utjelovljen u Isusu Kristu.
Kroz njega je sve stvoreno, Božji je karakter objavljen, izvršeno je spasenje ljudskog roda i on sudi svijetu. Za svu je vječnost živi Bog postao također i čovjek Isus Krist. Začet je svetim duhom i rodila ga je djevica Marija. To je dio vjerovanja iz knjige Što adventisti vjeruju. Antitrinitarci u svom suprotstavljanju službenom vjerovanju crkve adventista sedmog dana tvrde. Dakle, ovo je iz njihove literature. Isus je doslovno rođen, proizašao od oca prije svakog stvaranja. Bilo je kad ga nije bilo. Dakle, on nije osoba koja je bez početka. I si, dakle, Sin Boži ima svoj početak. Od svog oca, prema njihovom vjerovanju, od svog oca on je primio njegov život, njegovu silu, vlast i autoritet, njegovo kraljevstvo i ime, njegovo pravo da primi obožavanje od svih, njegovo sve. Ovo je sad nekoliko, samo nekoliko citata kojima oni potkrepljuju svoju teoriju. On, Krist, je savršena slika Boga nevidljivoga, prvorođenac svakog stvorenja. Da, Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, da ne pogine ni jedan koji u nj vjeruje, već da ima život vječni. Otac ljubi sina i sve je predao njemu u ruku. Rodih se, to je iz knjige Izreka, i to je bio Arijev, najjači argument zapravo knjige Izreka. Rodih se kad još nije bilo pradubina, dok nije bilo izvora obilnih voda. Rodih se prije nego su utemeljene gore, prije brežuljaka. I sad, također jedan citat Ellen White koji pokazuje, koji je tako, isto u sklopu tih argumenata, koji je zbunjujuć svakako, i koji govori, kontekst tog citata je dakle ta pobuna na nebu. Pobuna na nebu koja se desila, važno je da se to desilo prije stvaranja zemlje, a već tad ga Ellen White naziva Sinom Božim. A dakle, puno prije stvaranja zemlje. Dakle, kontekst je pobuna na nebu i događaji koji su se odigrali prije. Evo, pažljivo probajte ispratiti ovaj slajd. Veliki stvoritelj je okupio nebeske vojske da bi mogao u prisutnosti svih anđela dodijeliti posebne počasti svom sinu. Sin je sjeo na tron sa ocem i nebesko mnoštvo svetih anđela okupilo se oko njih. Tada je otac obznanio da je Krista svog sina izjednačio sa sobom, tako da gdje god je prisutan njegov sin, to je kao da je sam Bog prisutan. Sinovljeva riječ trebala se poštovati kao i očeva. On je predao autoritet na svog sina da upravlja nebeskim vojskama. Dakle, jak dojam podređenosti sina ocu iz ovoga, na prvi pogled, jak podređenosti i on njemu predaje autoritet, on obznanjuje i vidimo da se ovdje koriste riječi otac i sin. Dakle, puno prije stvaranja. Knjiga Spirit of Prophecy. Sličnu izjavu imamo ovdje. Boži sin je bio sljedeći po autoritetu pored velikog zakonodavca. A opet govorimo o vremenu prije no što se Isus utjelovio i došao na ovu zemlju. Pitanje doslovnosti rađanja i odnosa otac i sin. Postoji optužba kako crkva adventista sedmog dana vjeruje i službeno naučava da je odnos Bog otac i Bog sin samo puka metafora, te da oni nisu zapravo u odnosu otac i sin, već su to samo uloge koje oni igraju. Međutim, ovakva tvrdnja svakako nije istinita, iako u njoj postoji određena mjera, određeni elementi istinitosti. Ali to nije ono što naučava crkva adventista sedmog dana. Da se tu radi samo o pukoj podjeli uloga. To je jako, podjela uloga to je termin iz kazališta i filma na kraju krajeva. Što ovdje svakako nije slučaj. Ali o tom ćemo se vratiti. Terry Hill, bivši vjernik SDA crkve koji gorljivo zastupa doslovno Isusovo rođenje prije stvaranja zemlje, u svojoj knjizi govoreći o problemu doslovnosti u tumačenju pisma, on piše, dakle govoreći o tom problemu doslovnosti.
Ovo je citat iz njegove knjige. Sve razumijevamo doslovno, osim u slučajevima kada postoji jako dobar razlog da to ne učinimo. I on ovdje zapravo parafrazira Uriju Smitha. I sad ovo može biti nekom diskutabilno, nekom ne. Nećemo ulaziti u to. U raspravu oko ovog citata. Držat ćemo se njegovog savjeta. Vidjet ćemo da li postoji jako dobar razlog ili razlozi protiv prihvaćanja doslovnog rađanja Boga Sina. To je on u svojoj knjizi i ja ću se držati od tog principa, bez obzira što se može o tom još, o samoj toj njegovoj izjavi, držat ćemo se toga i u ovom predavanju. Prije svega, nepobitna istina da postoji beskonačno nerješiv problem ljudske ograničenosti u nastojanjima da shvati beskrajnog trojedinog Boga i narav odnosa između tri osobe božanstva. Dakle, to je temelj. Govoreći o toj ljudskoj ograničenosti u razumijevanju Boga, Ellen White je zapisala: mi smo isto tako neznalice o Bogu kao malo djeca, ali ga kao mala djeca možemo ljubiti i slušati. Umjesto da špekuliramo u pogledu njegove prirode i njegovih prerogativa, trebamo poslušati riječi koje on izgovorio: mirite se i poznajte da sam ja Bog. Dakle, čisto da imamo neke granice i okvire, da ne odlazimo u ono što nam nije objavljeno. I sad jedan jako, jako važan citat. Ne samo i u ovom sukobu u kojem se nalazimo, nego inače, što se tiče Ellen White i mnogih problematičnih područja. Dakle, ovo je citat Ellen White. Zapazite ovo. Bibliju su napisali ljudi, ali ona nije Božji, već ljudski način razmišljanja i izražavanja. Boga kao pisca ne nalazimo u Bibliji. Ljudi će često govoriti da ovaj ili onaj izraz ne potječe od Boga, ali Bog nije sebe stavio u riječi, logiku i retoriku Biblije. Pisci Biblije bili su Božji pisari, a ne njegovo pero. Drugim riječima, Biblija nije pisana tako što je Bog ljudima, prorocima, diktirao slovo po slovo i riječ po riječ. Radi se, dakle, o misaonom nadahnuću. Biblija nije Božja riječ prema ome. Biblija je Božjim duhom nadahnuta ljudska riječ. Ljudski način razmišljanja, ljudski način izražavanja, ograničeni. Nadahnut Božjim duhom. I ovo je jako važno. Jer nerazumijevanje ovoga je inače u povijesti adventizma bilo napravilo jako puno štete. Nadahnute su bile misli, koncepti. Ljudi su bili nadahnuti. Osim, dakle, postoji i u spisima Ellen White i u Bibliji postoje jedan mali dio kad zaista Bog diktira. Kad anđeo diktira i kaže Ellen White riječ po riječ šta da zapiše. U postocima to su zanemarivo mali dijelovi, ali postoji takvi. Međutim, načelno, Biblija nije Božji način razmišljanja. Dakle, Bog nije sebe stavio u riječi, logiku i retoriku Biblije. Već je ljudski način razmišljanja i riječi bio nadahnut. I mi imamo danas Bibliju ispis Ellen White. Sva ova spiritistička objašnjenja, dakle, ovdje se Ellen White osvrće na probleme sa spiritistima i o trojstvo spiritističko, sva ova spiritistička objašnjenja su uništavilo. Ona su nesavršena, neistinita. Ona slabe i umanjuju veličanstvo koje se ne može usporediti ni sa čim zemaljskim. Bog se ne može usporediti sa stvarima koje su njegove ruke načinile. I sad u tom kontekstu probajte staviti to inzistiranje na nekakvoj doslovnosti, na nekakvoj bukvalnosti. Veličanstvo koje se ne može usporediti s ničim zemaljskim. S ničim što su njegove ruke načinile. A mi sad govorimo, podsjećam vas, vodimo se za onom izjavom Terija Hilla koji kaže da sve shvaćamo doslovno, osim ako za to ne postoje dobar razlog ili dobri razlozi. Idemo dalje. Pazite ovaj princip. Jezična barijera, kaže Ellen White, je prevelika
da bismo mogli dočarati Božju ljubav. Mi vjerujemo u nju, mi se radujemo u njoj, ali ne možemo je pojmiti. Ovdje je kontekst Božja ljubav, ali vidite što se još to vidi. Jezična barijera. Dakle, naš jezik, naše misli su, naš način razmišljanja je ograničen kad se bavimo beskonačno svetim, velikim, vječnim, bez početka i bez kraja Bogom. Da ću u samom startu inzistirati na usporedbi i doslovnom, bukvalnom rađanju, neprihvatljivo iz razloga što otac ne rađa djecu, već to čini majka. Ako idemo doslovno, bukvalno, isto tako, iako je u ograničenim okvirima ljudskog jezika riječ Bog imenica muškog roda, to ne znači da je Bog muško, odnosno da posjeduje spol kakav je udijelio svojim stvorenjima. Da, Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina, Ivan 3.16, izraz jedinorođeni. Riječ prevedena kao jedinorođeni u najstarijim grčkim novozavjetnim rukopisima je riječ monogenes. Monos znači jedini, sam. Genos, vrsta. Doslovan prijevod glasio bi jedini takve vrste. Jedinovrsni. Dakle, taj prijevod je netočan, nespretan. Nazovite ga hoćete. Jedinorođeni. I Ellen White ga koristi jer ima Bibliju s takvim prijevodom. On ima Bibliju King James i ona koristi. Postoje tu još razloga zašto je ostao taj prijevod jedinorođeni, međutim, doslovan, ono što nalazim u grčkim najstarijim rukopisima, znači jedinovrsni. Bog je tako ljubio svijet da je dao svog jedinovrsnog, monogenes, sina. I to vidimo i u Bibliji. Vjerom je Abraham, kad je bio stavljen na kušnju, prinio Izaka i taj koji je jedinorođenca, i tu se koristi riječ monogenes ponovo, prinosio bio je onaj koji je primio obećanje. Je li Izak bio doslovno Abrahamov jedinorođeni sin? Govorimo sad o doslovnosti. Je li bio? Nije. Ili se ovdje radi o njegovom jedinstvenom statusu, uzvišenim Božjim obećanjima i planovima za Božji narod. Dakle, Abraham je imao već prvog sina prije njega, to je bio, znate tko, Išmael. A spominje se riječ monogenes. I sad isto jedan jako važan podatak. Zanimljiva je i veoma značajna činjenica da su stari Hebreji koji su prevodili stari zavjet na grčki jezik, takozvana Septuaginta, koristili riječ monogenes umjesto hebrejske riječi jahid. Dakle, oni žele prevesti, pazite, to su ljudi čiji materinji jezik je hebrejski, jako ga dobro znaju. A žive u okruženju gdje se govori grčki i njega jako dobro znaju. I sad žele Bibliju prevest sa hebrejskog na grčki. I pogledajte, oni koriste, oni znaju za riječ monogenes. I koriste je kad pišu grčku verziju Biblije, ali umjesto hebrejske riječi jahid, što nema nikakve veze s rađanjem ili nečim sličnim. Pridjev jahid dolazi od korijena jahad, što znači biti jedinstven ili biti radostan. Nema konotacije rađanja. A to su ljudi koji su znali svoj posao. Jer su znali jako dobro i hebrejski i grčki jezik. On je savršena slika Boga nevidljivog, Kolosanima 1.15, prvorođenac svakog stvorenja. Idemo vidjeti izraz prvorođenac. Prvorođenac, grčka riječ prototokos. Može značiti prvi rođen u obitelji, ali može biti i pridjev koji označava jedinstven status osobe koja ima prvenstvo ispred svih ostalih. Tada reci Faraonu, ovako kaže Jahve, Izrael je moj prvorođenac. Međutim, Izrael nije prva nacija nastala među ostalim narodima, kao što niti Jakov, Izrael, nije bio prvorođeni sin oca Izaka. Podsjećam vas, tražimo razloge prema Teriju Hilu, znači, sve shvaćamo doslovno, osim ako postoje razloge ili razlozi da ne shvatimo nešto doslovno, da ne primjenimo doslovnost. A ja ću ga, Davida, prvorođencem učiniti najvišim među kraljevima svijeta. Znate na kog se to odnosi? Na Davida, piše.
I u ovom slučaju jasno je da se ne radi niti o doslovnom rađanju Davida, niti o redoslijedu rađanja, već o Davidovoj jedinstvenoj službi i statusu pred Bogom i ljudima. On je glava tijela, crkve. On je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvi. To je dakle Kološanima 1.18 i tu imamo opet pojam prvorođenac. Ovdje vidimo da se pojam prvorođenac ne koristi u kontekstu doslovnog rađanja, već u kontekstu uskrsnuća. Što je jako važno zapaziti. Isto tako, Isus nije bio prvi koji je uskrsnuo od mrtvih. Obznanjujem odluku Jahvinu. Gospodin mi reče, ti si sin moj, danas te rodih. Apostol Pavao, osvrćući se u dijelima 13 na ovaj psalam i ovaj stih, jasno objašnjava da se ovdje radi o metaforičkom rađanju u kontekstu uskrsnuća. Dakle, nema govora o doslovnom rađanju i sad ćete vidjeti šta je, kako apostol Pavao tumači taj drugi psalam. Kaže, i mi vam navješćujemo radosnu vijest da je obećanje dano našim ocima ispunio Bog nama, njihovoj djeci, uskrisivši Isusa, kako i stoji pisan u drugom psalmu, ti si sin moj, ja te danas rodih. Dakle, to uskrsnuće je simbolični izraz, metaforički izraz za rađanje. On će sagraditi dom imenu mojem, a ja ću utvrditi njegovo prijestolje zauvijek. Ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Ovo se odnosi na Salomona. I sad, značajno je i to da oba prethodna stiha, ovaj što se odnosi na Salomona i onaj što se odnosi na, evo da ih vidimo, znači i ovaj, Psalam 2 i 2 Samuel 7.14, kaže oba prethodna stiha govore ili o rađanju kao metafori za uskrsnuće, ili o rađanju kao metafori za kraljevsko pomazanje i ustoličenje. Pavao ih koristi u Hebrejima 1, kada govori o Isusovom nebeskom ustoličenju i preuzimanju vlasti nad svemirom, koje je uslijedilo nakon Isusove smrti, uskrsnuća i uznesenja. Čitajte malo Hebrejima 1. To preuzimanje, konačno preuzimanje vlasti nad svemirom zapravo je opisano u Otkrivenju 5. poglavlju. I ovo vidite, dakle, to je u Hebrejima 1.5. Znači, tu Pavao koristi opet Psalam 2, gdje je kontekst rađanja uskrsnuće, i koristi Samuelovu, 2. Samuelu 7.14. I kaže, zbilja, komu od anđela ikad reče, ti si sin moj, ja te danas rodih, i još, ja ću mu biti otac i on će mi biti sin. Dakle, gdje god uzima Pavao stih iz Starog Zaveta, kontekst nije doslovno rađanje. Nego je kontekst ili uskrsnuće, ili ustoličenje. Na novu, posebnu, jedinstvenu službu. To je jasno ko dan ovdje. Arijev argument, izreke 8. Tu bih vam i preporučio i da pogledate i predavanje doktora Richarda Davidsona i čak i njegov članak koji je još bolji od predavanja jer ima još više podataka i još više se potkreplje ono što mi vjerujemo inače. Evo da vidimo šta kaže ovdje. Što su ti ključni stihovi. Jahve me stvori kao počelo svoga dijela, kao najraniji od svih čina, u pra doba. Oblikovana sam još od vječnosti, od iskona, prije nastanka zemlje. Misli se na mudrost, na Krista, zato je ovdje ženski rod, jer je mudrost u ženskom rodu. Rodih se kad još nije bilo pradubina, dok nije bilo izvora obilnih voda. Rodih se prije nego su utemeljene gore, prije brežuljaka. Ono s čim se danas slažu naši teolozi i recimo što će reći stručnjak i za hebrejski jezik također Richard Davidson, on kaže da ovo stvori koje je podcrtano da je loše prevedeno. Da bi ovdje trebalo biti isto rodi. Jer ta riječ ovdje se može prevesti i kao stvori i kao Jahve me je imao i kao Jahve me je rodio. Međutim, on kaže s obzirom na kontekst cijelog izreke 8, on kaže i složili su se i drugi stručnjaci za hebrejski jezik, ovdje treba biti riječ rodi. Tako da imamo rodi gore, imamo ovo oblikovano, imamo dolje opet rodi. Međutim, ova riječ oblikovana
To je ključna riječ, jer je ona isto loše prevedena, nespretno prevedena, neprecizno prevedena. Oblikovana sam još od vječnosti. Hebrejska riječ nasak, i to nasak tri, jer postoji tri oblika te riječi. Znači utemeljiti, uvesti u službu, ustanoviti, ustoličiti. Na engleskom bi to bilo established, installed. To bi bio najbolji prijevod te riječi oblikovana sam. I sad, zanimljivo je da takva vrsta riječi, na sak 3, postoji još samo jedno jedino mjesto u cijelom Starom Zavjetu gdje pronalazimo točno ovakav oblik hebrejske riječi na sak 3, što znači, ponavljam, jako važno, uvođenje u službu, ustoličenje, jedinstven status, posebna služba, posebna pozicija, jedinstvena. I kaže, znači postoji samo još jedno jedino mjesto u cijelom Starom Zavjetu gdje imate tu riječ takvog oblika. I na tom mjestu se ponovno pojavljuje uz pojam i kontekst rađanja. Ovdje smo vidjeli da imamo rađanje, pa onda ta riječ na sak 3, pa onda opet rađanje, izreke 8. A to drugo još jedino mjesto koje postoji u Starom Zavjetu je Psalam 2. A rekli smo o kakvom rađanju Pavao govori, šta se dešava u Psalmu 2. Uskrsnuća. I ne samo uskrsnuća, nego postavljanje na posebnu poziciju, na posebnu službu, ustoličenje, kraljevsko pomazanje. Da ja kralja svog postavih na sak 3, nad Sionom, svom svetom gorom, obznanjujem odliku Jahvinu, Gospodin mi reče, ti si sin moj, danas te rodih. I sad, zaključak ovog dijela. Uvođenje Isusa u novu službu, ustoličenje, dakle, plus rađanje, imamo u izrekama 8. I uvođenje Isusa u novu službu, ustoličenje, plus rađanje, imamo u psalmu 2. Jednu te istu situaciju. I u oba slučaja, što je isto jako važno, se radi o poeziji. Knjiga Izreke spada u starozavjetne mudrosne spise i svojim velikim dijelom pisana je kao poezija. A biblijska hebrejska poezija prepuna je metaforike i paralelizama, slikovitog izražavanja, što je daje posebnu stilsku ljepotu i snagu. I sad vi želite mene uvjeriti na osnovu poezije da se ovdje radi o nečem doslovnom. U poeziji, u nečem što je predivna poezija. Dakle, i to je jako važno. Kad čitamo Izreke 8 i kad čitamo psalam. Inače psalme. Isusa i rađanje. Na ovo ćemo se još vratiti na kraju, ali ovo je sad važan slajd. Isusa i rađanje u Bibliji pronalazimo u sljedećim kontekstima. O tom smo do sad govorili. Prvo je uvođenje u jedinstvenu službu. Utjelovljenje, inkarnacija, doslovno rađanje u Betlehemu. Uskrsnuće, uznesenje i pobjedonosno konačno ustoličenje za kralja svemira. U tim kontekstima pronalazimo Isusa i rađanje. I jedino je doslovno, kada govorimo o njegovom rađanju, u Betlehemu. To je biblijski. Otac i sin, ovdje sad moramo malo poštelati neke stvari. Otac i sin, uistinu su otac i sin, jer tako kaže pismo. To nisu samo puke metafore ili podjele uloga, međutim, to je ono najviše što ograničeni ljudski jezik i ograničeno ljudsko razumijevanje mogu izreći kada se govori o naravi jedinstvenog i svetog odnosa između ova dva vječna božanska bića u kontekstu njihovog vladanja svemirom i u kontekstu ostvarivanja plana spasenja. Tvrditi i pozivati se na nekakvu doslovnost, bukvalnost, kada govorimo o naravi odnosa između Boga Oca i Boga Sina, jednako je velika uvreda za svetog i nadspoznatljivog Boga, kao i tvrditi da se radi samo o pukoj metafori i podjeli uloga. A to ćemo još malo objasniti. Zašto
je samo to pitanje pogrešno. Da li se radi o jednom i drugom? Već samo pitanje je potpuno neprimjereno, neprihvatljivo, s obzirom na istinu o kojom se bavimo. Iako i u jednom i u drugom ima istine. Ovisi na šta smo stavili fokus. I u jednom i u drugom ima istine, jako puno istine o tome da se radi o metaforici, o prenesenom značenju, i jako puno istine o tome da se radi o doslovnom odnosu otac i sin. Još ćemo se vratiti na to. Jednom drugom ima istine, ali zauzeti jedan ili drugi, jednu ili drugu poziciju je pogrešno. Samo pitanje je pogrešno. Ponavljam, jezična barijera je prevelika. Veličanstvo neba ne može se usporediti ni sa čim stvorenim. Pojam otac i sin najviše što ljudska misao i ograničeni jezik mogu upotrijebiti. Radi se o nečem daleko drugačijem, višem i svetijem. Bog. Što prema Svetom pismu Boga čini Bogom? Što definira božansko biće? Po čemu Bog jest Bog? I koji su, dakle, ovo su sve ista pitanja, tako reći, samo su drugačije postavljena, da nam bude svima jasno o čemu pričamo sad. Koji su osnovni božanski atributi? I prema Bibliji i prema nadahnutim spisima Ellen White u Isusu prebiva punina božanstva. Što Biblija pod tim podrazumijeva? Bog je ljubav, svjesna osobnost, sve prisutan, sve znajuć, sve moguć, oduvijek i zauvijek, bez početka i kraja, nepromjenjiv u naravi, karakteru itd., savršeno pravedan i dobar, ne može biti kušan zlom. Ovo je isti slajd. Na ova četiri područja antitrinitarci padaju. Tu im se ruši cijela konstrukcija. Na ova četiri područja, sad ćemo to obraditi. Znači ovo, na ova četiri područja ne drže vodu ovdje. E sad, slijedi citat koji je temelj svega što je Ellen White ikad napisala nadahnuta Božjim duhom. Dakle, svi njezine tisuće nadahnutih stranica, pisama, savjeta, knjiga, sa koje god područje hoćete, svjedočanstava, tisuće nadahnutih stranica, vizija, snova, imaju svoj početak na jednom jedinom temeljnom citatu. Jedan citat je temelj i on sadrži u sebi, nije dugačak, kratak, i sadrži u sebi čak četiri biblijska stiha. I to vam je temelj svega što je Ellen White ikad napisala. To je platforma. Sve ostalo je samo građeno na tome. Evo ga ide. Bog je ljubav. Njegova narav, njegov zakon je ljubav. On je to uvijek bio i uvijek će biti, jer ovako govori Višnji uzvišeni koji vječno stoluje, čije su staze od vječnosti, on se ne mijenja, u njega nema promjene ni zasjenjenja zbog njene. To vam je temelj svega što ona ikad napisala. Na tom temelju. I to vam je prva, to su vam prve rečenice knjige Patrijarsi i proroci. Zapazite ovo plavim. Bog je ljubav. On je to uvijek bio i uvijek će biti. I on se ne mijenja. I sad malo razmišljajmo. Razmišljajmo. Ukoliko je Isus rođen, proizašao, odnosno ukoliko je bilo kad ga nije bilo, to bi značilo da je Bog čitavu vječnost prije toga bio sam. Solo. Živio je sam za sebe, u sebi. Bio je sam. Što bi svakako podrazumijevalo da nije bio ljubav. Jer ljubav podrazumijeva odnos, ravnopravno zajedništvo od najmanje tri osobe. Sad ćemo objasniti. Znao sam da će neko reći da ima dvije. Ne, ravnopravno zajedništvo tri osobe. Ako već gledamo ljudski, ni na planeti, ni između dvije životinje, ni između dva čovjeka, ne postoji ljubav koja se temelji na dvije osobe. Jer nema ljubavi bez Boga. Ja,
Ako će moj brak opstat će zato što smo u ljubavnom odnosu, ja, moja supruga i Bog. Bez Boga nema ljubavi. On je osoba. On je temeljna osoba mog braka. Čak i osoba koja nije u braku, a živjet će vječno. Na ovoj zemlji je, ako je povezana s Bogom, povezana je s još tri osobe, s Ocem, Sinom i Duhom Svetim, i opet imate četiri osobe u nekakvom odnosu ljubavi. Životinje, mislite da one dišu i da se vole same po sebi. Sve dolazi iz jednog izvora. Iz izvora vječne ljubavi. Zato nisu dvije osobe, tri. Tri. Čak i na ovoj zemlji kad gledamo brak, ovaj svijet će reći za ljubav je potrebno dvoje. Laž. Totalna laž. Nema tog braka. Bez Božje milosti, bez Božje prisutnosti u kojem je ljubav. Ona autentična, prava, izvorna. Takav brak ne postoji. A pazite sad ovo. Ne postoji ništa osim sebičnog ljudskog srca što živi samo za sebe. Vratit ću se. Ukoliko Isus rođen proizašao, odnosno ukoliko je bilo kad ga nije bilo, to bi značilo da je Bog čitavu vječnost prije toga bio sam, solo. I onda je proizašao. I onda je... Međutim, ne postoji ništa osim sebičnog ljudskog srca što živi samo za sebe. A oni vjeruju da on si čitavu vječnost živio sam za sebe i u sebi i divio se samom sebi i slavio samog sebe, ne znam. Nadalje, sad pazite dalje. Nadalje, ukoliko Bog nije oduvijek ljubav i ukoliko je čitavu vječnost prije rađanja sina bio sam, onda se on na određenoj razini u bitnom području svoje božanske naravi i egzistencije radikalno promijenio. Drugim riječima, on nije oduvijek isti, mijenja se. A Biblija kaže, ja se ne mijenjam. Ne znam da li sam jasan iz ovog. Znači, čitavu vječnost sam sam, živim sam za sebe. U sebi, za sebe, slavim sebe, ne znam, obožavam sebe, ne znam. I onda sad ja rodim nekog i ja sad ulazim u odnos ljubavi s tim nekim. Ja sam se onda drastično promijenio. Međutim, Biblija i Ellen White kažu, on se ne mijenja, on je ljubav. To je oduvijek bio i uvijek će biti. Jasno, vrlo jasno. Bog je ljubav, on je to oduvijek bio i uvijek će biti. A ukoliko je on, dakle, rodio u jednom trenutku i nakon čitave vječnosti do tog trenutka kad je rodio nekog, on se drastično promijenio. Međutim, Bog je oduvijek i ne mijenja se. I on je ljubav. A ljubav, što se hoće reći s tim? Da je naglasak, kad promatramo Boga, naglasak je na tome da je Bog zajedništvo. Jedinstvo, zajedništvo. To je Bog. Jedan Bog, jedno zajedništvo. Jedan Bog u zajednici. I to je od nas očekuje da budemo u zajednici. Jer u njemu, u Kristu, prebiva sva punina božanstva tjelesno, kaže Pavao. Kontradiktorno je i biblijski neprihvatljivo nazvati Bogom nekog tko nije postojao da bi zatim proizlaženjem bio pozvan u postojanje i postao Bogom. Takva ideja ima porijeklo u drevnim neznabožačkim religijama poput Grčke. Isus im odvrati, zaista, zaista kažem vam, prije nego je Abraham bio, ja jesam. Ja jesam. Onaj koji nema ni početka ni kraja. Onaj koji je od uvijek i za uvijek. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, na plećima mu je vlast, ime mu je savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, Knez mironosni. Ellen White o potpunom i vječnom Isusovom božanstvu. Ovo sad isto zahtjeva, ja vas molim za koncentraciju i za razmišljanje. Doktrina koja osporava apsolutno božanstvo Isusa Krista osporava također božanstvo Oca, jer nitko ne zna Sina do Otac. Krist je bio Bog koji se objavio u tijelu. U njemu su ujedinjeni božanstvo i čovječanstvo, u njemu je prebivala sva punina božanstva tjelesno. Evo jedan isto direktan citat, direktan, bez
okolišanja. Krist je Bog u suštini i u najvišem smislu. On je bio s Bogom oduvijek, Bog nad svima, blagoslovljen zauvijek. U suštini i u najvišem smislu. Dakle, on nije Bog iz druge ruke. Gospod Isus Krist, božanstveni sin Boži, postojao je od vječnosti. Zasebna osoba, a još uvijek jedno s Ocem. Krist je predpostojeći, samopostojeći sin Boži. I sad nešto za razmišljanje. U Kristu je iskonski, nepozajmljeni, neizvedeni život. Na engleskom, in Christ is life, original, unborrowed, underived. Riječ derive, dakle, sad ćemo malo se samo, na minutu ćemo se zadržati nad ovom izjavom koja je i u vrijeme kad je Ellen White napisala to za čežnju vjekova, koja je izjava koja je šokirala mnoge i uzdrmala neke stvari. Riječ derive na engleskom znači izvesti podrijetlo od, izvoditi podrijetlo, derivirati, potjecati od. A riječ underive također znači neizveden, samostalan, neovisan, izvoran. To je ključna riječ sad u ovom citatu. I sad, pogledajmo na koji način antitrinitarci tumače ovaj tekst, slijedi objašnjenje Terrya Hilla, koje je on poslao Institutu za istraživanje Biblije naše crkve. Dakle, on je poslao, ja ću vam dati skraćeno njegov jezgru njegovog argumentacije s čim se on ne slaže. Znači, i što on tvrdi s ovom izjavom. Dakle, izjava je gore, piše ponovo. U Kristu je iskonski, nepozajmljeni, neizvedeni život. Dakle, Terry Hill kaže, Krist prima ovaj život od velikog izvora, svega, od Oca, i nije čudo da je ovaj život nazvan iskonski, nepozajmljeni, neizvedeni. To je Očev život. To je njegov argument. I sad će vam dati šta su njemu braća ili brat iz Bible Research Institute odgovorili na ovo. S čim se u potpunosti slažem. Jer sam sam također vidio istu stvar. Dakle, još uvijek smo na tom citatu. U Kristu je iskonski, nepozajmljeni, neizvedeni život. Ovo je, dakle, argument koji inače antitrinitarci, bar tamo gdje sam ja slušao i vidio, koriste da bi objasnili ovaj citat. Međutim, evo odgovor koji je dobio. Kaže, način na koji objašnjavaš ovu izjavu veoma je domišljat, ali ne uvjerljiv. Žao mi je, brate Hill, ali to je pravi mind twister. Nije logično, dosljedno i konzistentno. Sad vidite, poslušajte zašto, kaže. Ellen White piše da je u Kristu život underived, nestečeni, neizvedeni, neproizašao, bez podrijetla, a ti tvrdiš da je to Očev život. Ako je to Očev život koji je u Kristu, onda je derived, izveden iz Oca. A ako je derived, onda nije underived, kako kaže Ellen White. Vrlo jednostavno. Inače, u njihoj argumentaciji ovakvih, Terry Hill je majstor za takve izvrtanje istine, izvlačenje iz konteksta, natezanja, majstor. I ovdje mu je lijepo objašnjeno. Ja sam prije ovog, to, prije nego što sam ovo dobio, isto stvar je bila u mom umu kad sam gledao šta Ellen White ovdje govori, kako on argumentira to, rekao ovo je mind twister. I na kraju vidim da su mu i odgovorili na takav način i definitivno se slažem s ovim. Pitanje podređenosti sina. Samo da ponovimo na kratko. Bog je ljubav. Njegova narav, njegov zakon je ljubav. On je to uvijek bio i uvijek će biti. Ne postoji ništa osim sebičnog ljudskog srca što živi samo za sebe. S tim smo se već susreli, malo prije. Vječna ljubav, koja je temelj i suština odnosa između tri zasebne božanske osobe jednog božanstva, po svojoj naravi uvijek u centar i fokus stavlja drugoga i nikad sebe. Uvijek je spremna na dragovoljnu podređenost, te službu, uzdizanje i proslavljanje onog drugog ili trećeg. To je srž. Problem grijeha je taj, šta je problem grijeha? Naš ego, kad mi stavljamo sebe u centar.
I sve ćemo prilagoditi. Međutim, Bog u svojoj naravi on stavlja drugog u centar. I takav je njihov odnos. Odnos tri božanske osobe je takav da stavim drugog. Da se iz ljubavi podredim i uzdignem onog drugog. To je ključna odlika Božje ljubavi. I sad, ljubav ne traži svoje. Dakle, ne stavlja sebe u fokus, u centar. It is not self-seeking. Oče, došao je čas, proslavi sina svog, da i sin tvoj proslavi tebe. On, Duh Sveti, će mene proslaviti. Ovdje vidite opet kako jedno lice božanstva proslavlja drugo. Ovdje sin proslavlja oca, otac proslavlja sina, Duh Sveti proslavlja sina i vidimo to uzdizanje. Znači, nisam ja u centru, nego ja uzdižem, ja se podređujem, ja se spuštam i uzdižem i proslavljam onog drugog ili trećeg. To je odlika Božje ljubavi. Da vidimo dalje. Ovakav odnos vječne ljubavi, od samog početka kada je stvoren svemir, uspostavljen je i očituje se u božanskoj organizaciji vladanja, gdje unutar svetog trojedinstva postoji jasna raspodjela božanskih pozicija i zadaća u službi čitavom stvorenju. Na taj se način životni krug lančane nesebične ljubavi dobročinstva, koji kreće od oca kao velikog izvora, proširuje, uključujući sve i svakoga u ovu čudesnu harmoniju života. Dakle, postoji i što se tiče tri osobe božanstva, postoji točno božanska pozicija, zadaća, služba, uzvišena. I tu je riječ podjela uloga jednostavno ju treba izbaciti, jer nema, previše je otrcana. Ukoliko, sad što je efekt toga? Sad da vidite kako se stvari odvijaju. Ukoliko sva stvorena bića u svemiru promatraju Boga, odnosno božanstvo unutar kojeg u odnosima između tri božanske osobe postoji dragovoljna podređenost savršene nesebične ljubavi, tada će se ovakvo stanje preslikati na odnose među svima koji ih promatraju i obožavaju. Jer Bog zna i Bog nam je objavio da se mi promatranjem mijenjamo. I ako mi vidimo u odnosima između tri lica božanstva, vidimo podređenost gdje se drugom daje čas, drugog uzdiže, to će se isto preslikati na naše ponašanje. I to je ono što Bog želi. I to je ono što Bog je u svojoj naravi. I oni proslavljaju jedan drugoga i žele, a sad ćete vidjeti da to isto žele od nas. Ne činite ništa iz sebičnosti ili tašte slave, nego u poniznosti smatrajte jedan drugog većim od sebe. U teoriji, ja i bilo tko od vas ovdje, nitko nije... ja nisam ništa veći od tebe, nisi ti ništa veći od mene, u teoriji. Ali ako ljubav vlada između mene i tebe, onda ćeš ti, kako ovdje kaže, u poniznosti smatrati onog drugim većim. Ja ću tebe smatrati većim, a ti ćeš mene. Iako u samoj teoriji smo jednaki. Ali ti uzdižeš mene, ja uzdižem tebe. To je ljubav. Sad, pazite dalje. U davanju časti prednjačite jedni prema drugima. Ponovo se traži to od nas. Daj, uzdigni onog drugog čašću. A onaj drugi poziva tebe. Bog poziva onog drugog da mene uzdigne čašću. Jer se to dešava u trojstvu. To je ljubav. Znači, mi ne tražimo izjednačenje. Mi insistiramo, čekaj, mi moramo biti ravnopravi, mi moramo biti jednaki. Honor one another above yourself. Ovdje mi se više sviđa čak engleski prijevod. Pokoravajte se jedan drugom iz poštovanja pred Kristom. Opet ono što se dešava unutar odnosa trojstva. Na nebu, u atmosferi i uvjetima vječne, savršene ljubavi, ne postoji borba za jednakost i ravnopravnost, već konstantno nastojanje da se uzdigne onaj drugi. Znači, nema borbe. Na nebu nema borbe. Ovaj nakaradni svijet, ovdje se žene moraju boriti za svoju ravnopravnost. I razne manjine se moraju. Međutim, na nebu nema takve borbe. Nema borbe da mi dođemo na ravnopravnost, nego, evo, čitamo dalje. Gdje god postoji borba za jednakost i ravnopravnost,
Tamo postoji opasnost od zanemarivanja vječnog božanskog načela ljubavi u kojem vlada neprestana uzajamna služba i uzdizanje onog drugog ili onih drugih. Nikada ja nije u centru. Drugim riječima, ako današnje feministkinje koje se bore za ravnopravnost smatraju da je to cilj, onda su one promašile. Ja im želim ravnopravnost, jer zaista muškarci zlouporabljuju žene i gaze ih na ovom nakaradnom svijetu, zaista im se dešavaju jako loše stvari. Ali cilj nije da budemo ravnopravni. Cilj je da dođemo do toga da jedni drugima služimo i uzdižemo. To je ljubav. Da jedni drugima častimo, prednjačimo, ponizimo se, podredimo se. Jedni drugima. To je atmosfera savršene ljubavi. U poniznosti smatrate jedan drugog većim od sebe. A pazite ko traži jednakost i ravnopravnost. Uzići ću u visine oblačne, bit ću jednak višnjemu. Izaći ću u visine nad oblake, kaže Daničić Karadžić, izjednačit ću se s višnjem. On tu više nema ono ja ću dat Bogu, ja ću Boga proslaviti, a on će naći način da i mene proslavi. Bog nađe način da nas proslavi. On i to čini. Mi slavimo njega, on slavi nas. On božanske naravi, i sad opet da vidite kako se to dešava između osoba unutar božanstva. Nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom, nego se nje lišio uzevši narav sluge. Krist ponizi sam sebe i onda šta se poslije dešava? Kad on ponizi sebe i uzdigne oca, onda se dešava zato ga Bog uzdiže na najvišu visinu. I opet taj princip. Davanja časti, prednjačite jedan pred drugim. Znate li kako glasi Sotonina optužba nad optužbama? Majka svih optužbi protiv Boga. I ovu optužbu zmija je plasirala u um naše pramajke Eve. Znači, temeljna laž, laž na kojoj se sve temelji, osnovna, majka svih laži, majka svih optužbi, vam glasi ovako. Bog nije ljubav. To je rečeno u rajskom vrtu. Ili drugim riječima, šta je Eva tad u tom razgovoru njoj rekla? Bog je sebično centričan, egocentričan. Bogu nije stalo do tvojeg najvišeg dobra. Bog tobom manipulira i ograničava te, štiteći svoje interese. Bog je samom sebi u fokusu, to je ono selfie, kad se slikamo. To je ono što hoće zmija reći. I na kraju ti možeš biti Bog. To je ono što je rečeno Evi i Adamu. Bog nije ljubav. On štiti svoje interese. On ne stavlja u fokus. On stavlja fokus sebe. I glumata, manipulira. Ne želi nam najviše dobro. Ne želi nam najviše dobro koje možemo dobiti. To je optužba. Bog nije ljubav. Ako Isus nije Bog, u punom smislu te riječi, Bog koji je od uvijek, odnosno ako je On biće koje nije postojalo da bi zatim imao svoj početak kada je proizašao iz Oca, onda su Sotonine optužbe o Božjoj egocentričnosti istinite. Onda Bog u istinu nije ljubav. Sad ćemo to objasniti. Probajte me pratiti. Znači, imamo razgovor između Adama i Eve, imamo citat od Ellen White i još jedan citat iz Biblije. I to je dovoljno da se sruši cijela konstrukcija antitrinitaraca što se tiče punine Isusovog božanstva. To je dovoljno. Meni je to dovoljno. Rekli smo sad što je bio razgovor između Adama i između zmije i Eve. Krist je Bog u suštini i u najvišem smislu. On je bio s Bogom od uvijek, Bog nad svima blagoslovljen za uvijek. I sad citat iz Jakova. Jer Bog ne može biti iskušavan zlom. E sad, da vidite zašto ovo može srušiti cijelu njihovu konstrukciju. Ukoliko je Bog otac rodio biće koje prije nije postojalo. Znači, proizašlo iz njega jedno biće, novo biće, koje prije nije postojalo. A ovdje vidimo i jasno znamo iz Biblije da je Krist Bog u punoj suštini.
I znači da on morao roditi biće koje ne može biti iskušano zlom. To je ono što kaže Biblija. Ako je moguće da Bog izvede biće koje ne može biti kušano zlom, onda je zmija bila u pravu. Jer zašto nije izveo mene i tebe i tebe i tebe i tebe? Pa da niko od nas ne bude kušan zlom, nego svi trpimo grijeh. Onda je zmija bila u pravu. Ako je moguće, ponavljam, da se rodi, da proizađe biće koje u potpunosti ne može biti kušano jer je Bog, onda zašto to nije učinio sa svima nama? A to je nemoguće. To je nemoguće. I zato, u slučaju istinitosti Arijeve teorije, Bog u istinu, zmija je u pravu. Jer zmija kaže, Bog ti ne želi najviše dobro. Zašto mi trpimo onda ovaj sav grijeh? Ako je bilo moguće jednostavno da nas Bog rodi, da ne dođemo na ovakav način na svijet kakav smo došli. I ako su mogući, pazite, takvi odnosi kakvi postoje između oca i sina, super, savršen odnos i ni jedan ni drugi ne mogu biti kušani zlom, jer to kaže Božja riječ, ne mogu biti kušani zlom. Onda ajmo napraviti takvu zajednicu. Jer nitko ne može biti kušan zlom, ljubav će, sve će funkcionirati, mada ne može ljubav funkcionirati, jer nema ljubavi ako nema slobodne volje da ja učinim kao stvorenje da odbacim Boga. Ako ja nemam tu slobodu da odbacim Boga, onda sam ja ili robot ili sam, ne znam, ili sam rob ili sam ne znam što je. Ja ne znam da li sam dovoljno jasan po ovom pitanju, ali u svakom slučaju ruši se cijela konstrukcija već na tom području. Isto tako, jednu stvar koju je David Ešeri govorio vezano uz ovu optužbu. Zmija kaže, Evi, Bog štiti svoje interese. To je ono što je rekla Eva zmiji. Bog štiti svoje interese. I sad, Bog da bi razotkrio sve zmijine laži i optužbe, on pošalje svog sina da umre. Sina kojeg je rodio, koji nije prije postojao, i on pošalje njega. Sotonina optužba da Bog štiti svoje interese samo se još više povećava. Jer on nije se sam pobrinuo. On nije sam otišao se pobrinuo, nego poslao sina. Zašto? Pa zato što štiti svoje interese. Sotonina optužba ne samo potvrđena u slučaju Arijeve hereze, krivovjerja. Jednostavno ne drži vodu. Ruši se sve. Sin Boži je biće koje postoji od uvijek, bez početka i bez kraja. Božanstvo, evo dva citata od Ellen White, božanstvo je bilo pokrenuto sažaljenjem prema čovječanstvu i Otac, Sin i Sveti Duh su dali sebe radi izvršenja plana otkupljenja. Tri zasebna predstavništva, Otac, Sin i Sveti Duh, rade zajedno za ljudski rod. Oni su ujedinjeni u poslu da učine crkvu na zemlji sličnom crkvi na nebu. Ja osobno vjerujem u nadahnuće ovih citata i oni imaju svoje teorije o ovim citatima i to je sve jedna velika prevara, jedna teorija zavjere, to se i prepravljali, po njihovom su se prepravljali citati Ellen White, to se radio se, Rusfraj se radio tamo po mjestu gdje se čuvaju njezini citati, njezini manuskripti, međutim ja vjerujem u nadahnuće ovih spisa i ne vjerujem u njihove teorije zavjere po tom pitanju. Unutar božanske organizacije vladanja trojedinog Boga postoji ustroj u podjeli službi, funkcija i zadaća. O to smo govorili. Jer Bog nepotrebno ne udvostručuje svoje djelovanje. Red je uzvišeni zakon neba i Bog radi uredno i organizirano. I sad pazite kako radi. Ovo je podjela. Otac, ono božansko biće prvo kojeg nazivamo Otac, je izvor. On preuzima tu službu, tu poziciju. Sin je posrednik, medijator između transcendentnog Boga i stvorenih bića. A Sveti Duh je između ostalog onaj koji ostvaruje ili primjenjuje. Dakle, unutar trojstva postoji točno raspodjela. Ne rade dvije osobe iste stvari. Nepotrebno se, ne udvostručuje posao. Postoji red.
Ja, od mene kreće, ja sam izvor, ti si posrednik, ona je tamo radi dalje. I sve ima svoje. Kao na kraju krajeva, kao i red koji postoji u crkvi. Neko ima dar tješanja, neko ima dar molitve i liječenja, neko ima, i mi onda ovisimo jedni od drugima, takve stvori, da mi zapravo svojim darovima ovisimo. Ja trebam tebe, ako ti imaš dar tješanja, da me utješiš. Ti trebaš mene, ako ja imam dar kuhanja, bilo čega, ne, trebaš mene, jer tebi treba taj moj dar. Bog je posložio da tako stvari funkcioniraju, da takvi kanali budemo jedni drugima. Jer to je ono što se dešava na kraju krajeva i u samom biću, božanskom biću, trojedinstvu. Sad polako privodimo kraju. Tajna Krista. I da svima iznesem, kaže Pavao, na svjetlo provedbu tajne koja je od vječnosti sakrivena u Bogu, stvoritelju svega. U početku bijaše riječ i riječ bijaše kod Boga i riječ bijaše Bog. Sve je po njoj postalo, po Kristu je sve postalo i ništa što je postalo nije bez nje postalo. Ovo sam sad stavio samo zato da, o čemu govori zapravo ovo? Govori da postoji svijet, svijet, nazovite to kako hoćete, da postoji božanstvo koje je bez početka i bez kraja, koje je transcendentno, koje je nadspoznatljivo, da postoji takvo područje i onda postoji trenutak stvaranja svemira i postoji, ko što ovdje kaže, ništa što je postalo nije bez nje postalo. I postoji jedan drugo područje, a to je on, područje koje ima svoj početak. Dva područja. Se približa mikrofon. Znači, dva područja. Područje bez početka, to je područje trojstva, i područje s početkom. Riječ podrazumijeva komunikaciju, ona je kanal, odnosno most koji povezuje dvije strane, onog koji govori i onog kome je taj govor upućen. Dakle, ovo nije velika mudrost. Riječ kao mediji i posrednik povezuje nestvoreno i neograničeno, dakle što se tiče Krista, sa stvorenim i ograničenim. On ima tu službu, on je dobio tu, on je ustoličen na tu poziciju božansku da bude kanal, poveznik, most između nečeg transcendentnog, nečeg beskonačnog, nečeg apsolutnog, nečeg nedodirljivog, nečeg vječnog i neograničenog i beskonačnog i nečeg što ima metar i 75, koji ja ili već kakvi smo svi, ovaj svijet koji je ograničen, koji je u dimenzijama, u ovih tri dimenzije koji imaju svoj početak i svoj, za sad još uvijek, svoj kraj. I sad, da to stavimo, sjećamo se onog jednog slajda, sad je zadnji slajd poslije ovog, gdje smo govorili o tome na koje četiri područja postoje u Bibliji kad govorimo o rađanju sina. Dakle, evo, probajte ovo ispratiti malo. Ovo gore, dakle, je područje transcendentnog, beskonačnog, vječnog, neograničenog, trojedinog Boga. I kaže da u tom Bogu postoji tajna koja je od vječnosti sakrivena. Takozvana tajna Krista, Pavao ju naziva. I to je, dakle, to područje koje je bez početka. Zatim, riječ Božja, stvaranje svemira. Ovdje vidite gdje počinje sve što ima svoj početak. Sve što ima svoj početak počinje riječju Božjom. Drugo lice božanstva, Sin Božji, ustoličenje, pozvanje na svetu službu, on je da bude medijator, da bude posrednik, da bude kanal i da bude zapovjednik nebeskih vojski. To je drugo lice božanstva, to je Sin Božji. I on je ustoličen na tu poziciju u organizaciji vladanja svemirom. I zato ćete naći u Bibliji da se Krista spominje arkanđeo, prvi, najviši anđeo. Jer je on ustoličen kao onaj koji dolazi iz područja beskonačnog i koji ulazi u svijet ograničenog. On dobiva tu božansku poziciju da bude zapovjednik nebeskih vojski, da bude kanal, komunikator, da bude medijator, da bude posrednik. I zato, prije nego što je Isus rođen u Betlehemu, vi u Starom Zavjetu ćete naći mjesta gdje se sa čovjekom susreće osoba, anđeo, kaže, a u isto vrijeme, već u drugom stihu možete vidjeti
Nemamo sad vremena da ulazimo u to. Možete vidjeti da je taj anđeo Jahvin, da je zapravo Jahve. Onak budete zbunjeni. Ček, šta, je li to anđeo Jahvin ili je to Jahve? E pa to je jedno i drugo. Jer je to ta pozicija koju je odmah na početku bio, na koju je bio odmah na početku ustoličen Krist, kao sin Boži. Da bude, ja to nazivam Bogo anđeo. Da bude u isto vrijeme i anđeo, prvi anđeo, da bude Bog. Da bude taj kanal između Boga i stvorenih prvih bića i Bog i anđeo. Tako su stvari organizirane. Otac, veliki izvor. Idemo dalje. Zatim se dešava pobuna Lucifera. Nakon te pobune Lucifera vam dolazi ono, dešava se ono da, što smo imali onaj citat na početku, gdje Bog saziva i objavljuje svim nebeskim vojskama kakav autoritet ima Krist. Kakav je u toj božanskoj organizaciji vladanja od trojstva, kakav autoritet je predan Bogu anđelu, Kristu. Imamo tu pobunu Lucifera i onda se, da ponovo vidimo ko je tko. Zatim imamo stvaranje zemlje. Pobuna i dalje se dešava, Bog stvara zemlju. Zatim imamo pad u grijeh. Ali zapazite, ovdje na početku, samo ovdje, ne snalazim se s ovim baš. Ovdje na početku vidimo da postoji, da je tajna Krista sakrivena u Bogu od vječnosti. Bog zna od početka kraj. Bog niti je uzročnik grijeha, niti je grijeh plan Božji. On ga nije, niti je uzročnik, niti je on po njegovom planu, ali ga je on predvidio i osigurao sve što je potrebno da se riješi taj problem grijeha. Znači, niti je uzročnik, niti ga je isplanirao, ali ga je predvidio i osigurao. Znate gdje se to načelo može vidjeti u Novom Zavjetu? Znate, ne znam koliko znate Novi Zavjet, a znate kad Isus kaže nemoj graditi kuću, ako nisi prije toga izračunao, možeš sagraditi kuću. Pa da staneš na temeljima ili da staneš na zidovima. Nemoj graditi. Nemoj ići u rat ako nisi prije toga izračunao, možeš ti se u tom ratu. Ista stvar je bilo u trojstvu. Nećemo graditi svemir u kojem postoji mogućnost da se desi zlo i grijeh, ako nećemo imati rješenje za to. Nećemo graditi. Jer to nije u skladu s jednim Bogom. Bog znači, ok, ja vidim šta će se desiti. Ali ja, to nisam ja uzrok tome, niti je to dio mog plana, ali ja sam ljubav i ja stvaram. I ja moram osigurati rješenje. A rješenje će biti prilično krvavo. Rješenje će biti, najveća patnja će biti upravo najveću patnju će prolaziti zapravo božanstvo, Otac, Sin i Duh Sveti. Pad u grijeh. Ova druga crvena točka. I zatim imamo rođenje Krista. Utjelovljenje Boga. Najveća tajna s kojom se naš um može susresti. Najveća tajna. Kaže Ellen White da su se božansko i ljudsko, znači geni čovjeka, geni majke i božanski geni su se na tajanstven način prožila se božanska i ljudska narav. Na tajanstven način. I zato je on nazvan monogenes. Jedini s takvom genetikom. Monogenes. Jedini s takvom genetikom. Gdje ima ljudsko i božansko. Tajna. Vidite, križ, to ne moramo objašnjavati. To je bilo raspeće. I zatim imamo uskrsnuće. I zatim imamo konačno ustoličenje koje se desilo nakon uznesenja. I u petom poglavlju otkrivenja vam to govori. Imamo konačno ustoličenje Boga čovjeka kao kralja svemira. Sad, prije nego završimo. Što je mudrost u najveličanstvenijem i najuzvišenijem značenju te riječi? Mi čitamo o mudrosti, u izrekama čitamo o mudrosti. Ali što je mudrost u svom najsvetijem, najveličanstvenijem smislu? Znate što je mudrost? Mudrost je postavljanje čitavog svemira
i svega stvorenog na vječni temelj sigurnosti od grijeha. To vam je mudrost. Znači, postaviti sve što diše na vječni temelj sigurnosti od grijeha, da se grijeh više nikad kroz beskonačnu vječnost ne ponovi. To vam je mudrost u najvišem smislu, najsvetijem smislu te riječi. I ta mudrost je osoba i ta mudrost je Bogočovjek, Isus Krist. On, kao komunikator, kao medij, kao posrednik, kao Bogočovjek, je zapravo ta mudrost i on je na križu svojim životom i smrću i svojim planom spasenja, on je riješio čitav svemir i stavio na vječni temelj sigurnosti. Zlo se neće više ponoviti. I ovdje imamo, dakle, ta četvrta točka je čitav svemir je zauvijek osiguran od pojave grijeha. Sve to i sad zapazite, ono što je jako važno, a to je da cijelo ovo, sve što smo prošli i ove četiri točke koje vidite crvene, u Bibliji pronalazimo kao kontekst rađanja Isusa Krista. Ove četiri točke. To je ono što nas, ako ste pratili prije i onaj jedan slajd gdje postoje čak i mjesto u Bibliji, ove četiri točke su vam zapravo govore o tom i doslovnom i metaforičkom rađanju Isusa Krista. Međutim, Bog od početka zna. Tajna Krista se zna od početka. U Bogu se zna da će Krist, drugo lice božanstva, biti rođen u Betlehemu. Da će on, pazite, zauvijek postati Bogočovjek. Zauvijek će postati, to se zna od početka i nema uopće problema da ga se od početka naziva Sinom Božim. Ja nemam s tim problema od početka da se on naziva Sinom Božim. Jer Bog zna kraj od početka, on zna plan, on zna. On gradi tu kuću, taj svemir i ima rješenje za sve probleme koje će se usput desiti. Bog to vidi. I sad jedna jako važna stvar. Dakle, Krist je vječni most koji povezuje neograničeno božanstvo i ograničeno stvorenje. I sve to skupa vam je mudrost, sve to skupa vam je jedno veliko rađanje. Rađanje u kojem Bog postaje Bogočovjek i rješava na križu problem grijeha i problem smrti. I sad ono što je važno, prije zaključne riječi, ono što je važno, važno je to da ne možemo reći da se radi o pukoj metafori i podjeli uloga. Zašto? Zato što je Isus u tom planu postao nešto novo. Drugo lice božanstva je zaista rođen u Betlehemu. Mama ga je rađala u mukama, u štali. I nemojmo mu oduzeti njegovo rađanje i njegovo djetinjstvo riječima da je to samo metafora i puka uloga. On se morao obraćati Bogu Ocu kao što se ja i ti moramo obraćati Bogu Ocu. Jer je bio čovjek, potpunosti čovjek. I ne samo to, tu ljudsku narav on zadržava kroz svu vječnost. Znači, rodilo se nešto novo. Nešto novo se rodilo i to novo je riješilo pitanje problema grijeha i smrti zauvijek. On je zaista bio čovjek, zaista, i to je ta dimenzija njegove doslovnosti. On je zaista Bogu rekao, Bože Oče. I on se zaista rekao, ovo je moj sin. Ko što ja i ti imamo Boga Oca. I ko što smo mi i njegova djeca. I ne smijemo mu oduzeti tu dimenziju, jer to je tajna koja ostaje zauvijek. I on će ostati čovjek i on jest sad 100% čovjek. Tamo gdje jest on trenutno. 100% čovjek i 100% Bog. Ali čovjek koji se rodio, koji je imao djetinjstvo, kojeg je mama držala na krilu i učila ga Bibliji, očio ga je isto učio stolariji, čovjek koji se smijao, plako, trčao, sve to, ne možemo mu to oduzeti i reći, to je samo podjela uloga. Kako podjela uloga? Razumijete, u tom kontekstu, ovisi na šta smo fokusirani. U tom kontekstu, ne radi se o podjeli uloga. On je čovjek koji će ostati čovjek za uvijek. I on zna. I on zna šta znači biti čovjek od krvi i mesa i šta znači puzat po ovoj prokletoj zemlji. I to će za uvijek ostati. Bogo čovjek. I to je tajna. Ali ono što je važno, da ove četiri točke prepoznajemo u Bibliji. Bilo da se radi o njegovom doslovnom ili o njegovom rađanju
metaforičko. Metaforičko. I sve skupa jedno veliko rađanje s porođenim mukama. I to konačno ustoličenje je jako važno u tom cijeloj priči, jer smo vidjeli da se često Biblija govori da je ustoličenje, da je rađanje zapravo pozvan si na posebnu službu, na jedinstvenu posebnu službu i na to je pozvan. Ali on je na to pozvan, ponavljam, organski, jer se zaista rodio. On je na to pozvan na svaki mogući ljudski način. I neka nam Bog pomogne da budemo ponizni pred onim što je tajna. Jer kao što je tajna to stapanje božanske ljudske naravi, tako je tajna ono što se desilo na križu. Nemamo to secirati, nemamo Boga uzrujavati ulaženjem u nešto što je tajna. Jer ja vam mogu u 30 sekundi dokazati, a neću, jer ne ja, nego se može u 30 sekundi dokazati da Bog, da on na križu nije umro niti prvom, niti drugom smrću. Jer postoji i ta rasprava, kakvom smrću, ko je umro, Bog, čovjek, šta, kako Bog, kako čovjek. Ni prvom, ni drugom smrću. Ni ono nečim trećim, a to je tajna, koju nemojmo ju opoganjivati sa svojim ulaskom na teritoriji koji je svet i zabranjen. Jer ne možemo. Jer Bog to od nas očekuje da imamo strahopoštovanje pred tim. Neka nam Bog pomogne da uživamo u ovoj veličanstvenoj istini. Ja moram priznati da se moj um nikad nije susreo s ničim veličanstvenim od te tajne i utjelovljenja i tajne umirena križu i uskrsnuća. Neka nam Bog pomogne da iz tog izvučemo duboke pouke ljubavi Božije. Amen. Evo, možemo na kraju ustati i pomoliti se. Kralju svemira, hvala ti što si postavio čitav svemir i sve nas na vječni temelj sigurnosti od grijeha. Hvala ti što si platio takvu beskonačnu cijenu koju nikad nećemo moći shvatiti, ali ćemo zauvijek moći u njoj uživati u određenom smislu, uživati jer će se spoznaja tvoje ljubavi prema nama kroz svu vječnost produbljivati i proširivati. I hvala ti što ta ljubav ne odustaje od nikog, dogod postoji zadnja trunka nade, tvoja ljubav ne odustaje od nikog. Hvala ti što je tako predivno. Ja te molim za nas koji smo ovdje, za sve oni koji gledaju, koji su gledali ili koji će gledati. Pomozi nam da tu ljubav, da pred tom ljubavlju budemo ponizni, iskreni i da tu ljubav svako duboko, iskustveno doživi, proživi, zaživi i da nas ta ljubav promijeni iz korijena, iz temelja, da budemo slični tebi, Bože, koji stavljaš drugog u centar, a ne sebe. Hvala ti za to u ime Isusovo. Amen.